Sve vas srdačno pozdravljam. Kada je u pitanju vrijeme, tada najbolji čovjek u prijatelju nije pas, nego sat. Jeronimov komentar knjige o Joni ubraja se prema mnogim autorima među najbolje što je sveti Jeronim kao biblijski tumač napisao. I razumljivo je stoga da mnogi komentatori knjige o Joni sve do ovih suvremenih slagali se s Jeronimom ili ne, ga vrlo često citiraju, navode njegove mišljenje. Ukoliko se zna da je knjiga o Joni jedna od najomiljenijih starozavjetnih knjiga i naravno sukladno tome jedna od najkomentiranijih, onda je razumljivo da je Jeronimovo tumačenje uistinu često puta navođeno kroz ovih proteklih 1625 godina. Premda se suvremena egzegeza jasno umnogome udaljila od Jeronimove, kao što je, na primjer, po pitanju autorstva knjige o Joni ili vremena nastanka i tako dalje, ipak su mnoga Jeronimova stajališta još uvijek itekako aktualna, a među njima danas se, po mom viđenju, dva Jeronimova tumačenja čine prilično teško prihvatljivima, prvenstveno ono o izjednačavanju Jone i Krista, jer Jeronim u Joni vidi pralik Krista, spasiteljevu sliku, i Jeronimovi razlozi zašto Jona bježi od obraćanja Ninive. Jeronim izjednačava obraćanje Ninivljana s propašću Izraela. I upravo na ta dva argumenta ja ću pokušati prikazati ukratko Jeronimovom komentar knjige o Joni i reći nešto što o tome kaže današnja suvremena egzegeza i s onu stranu sveobuhvatnosti ili preuzetnosti reći nešto o vlastitog mišljenja. Za Jeronima je dakle Jona spasiteljeva slika. I to kaže već u samom proslovu. U svojoj molitvi, kaže Jeronim, moli se da nam onaj koji je spasiteljeva slika i koji je boravkom 3 dana i 3 noći u utrobi nemani predoznačio Gospodnje uskrsnuće, isprosi pravi životni dar i zaslužimo da nam dođe Duh Sveti. S druge strane, i isti Jeronim u istom proslovu, pri kraju, kaže da traži izobilje znoja ako se čitava proroka tumači kao spasiteljovo razjašnjenje. I sam to priznaje, no ipak nastavlja da nam nitko neće biti bolji tumač svoje slike nego onaj koji je nadahnuo proroke i tako dalje, što je jasna aluzija na Isusa Krista. Jer onim dakle je svjestan poteškoća, traži izobilje znoja, da se cjelokupni Jonin život poveže sa životom Isusa Krista, no i dalje se iz petnih žila svojski trudi da gotovo do sitnice poveže proročku knjigu i evanđelje. Do te mjere da je doista nekad u njegovom komentaru teško razaznati ili on govori o Kristu ili govori o Joni, ili možda o obojici. Tako, na primjer, tumačeći već na početku drugi reda knjige, Jonu oslovljava s nazivom Gospodin. Gospodin naš Jona, smatrajući da je on svojim životom i djelovanjem navješta Kristovo tajstvo. I kao argumentaciju za ovo prilično smionu tvrdnju, navodi značenje imena Jona, golubica i patnik, te pojašnjava da je Duh Sveti u golubičinu liku sišao nanj i ostao na njemu, i jer je Gospodin trpio od naših rana. Već i sam Jonin bijeg u Taršiš, jer on im na neobičan način povezuje s Kristom, pa kaže: O Gospodinu i Spasitelju svome možemo kazati da je ostavio svoju kuću i domovinu. Uzevši tijelo, na neki način pobjegao od nebesnika. Došao je u Taršiš, to jest u more ovoga svijeta. I u nastavku pojašnjava rečeno sa, čini se, još složenijim tumačenjem. Cijenu isplaćuje prijevoznicima da spasi stanovnike mora i da sred vihora i oluja, to je svojom patnjom i zlostavljanjem na križu, spasi one što ih je spavajući na lađi nekako zanemario. Ostaje nejasno kako to Isus plaća cijenu prijevoznicima, a još nejasnije kako je nekako zanemario stanovnike mora.
da bi na koncu sam zaključio da Jona se ne može bez opasnosti potumača sav dovesti u svezu sa gospodinom. No i dodao da se oko toga trudimo gdje god se to bez pogibli može postići. Problematično je, čini mi se, upravo ovo bez pogibli može postići. Jer onim nastojaći na silu vrlo često povezati Jonu i Krista, to čini s pogibli. Takav je, na primjer, i slučaj, jer onim ovog povezivanja Joninih riječi upućenih mornarima, u kojima on ispovijeda svoju krivnju i nalaže da ga se baci u more, sa Kristom, crkvom i apostolima. Pa kaže, ova Jona kaže, znam da je zbog mene na vama ova velika oluja. Valovi vide da s vama plovim u Taršiš, to jest prema motrenju veselja. Tako ću vas sa sobom dovesti do radosti, pa ćete i vi biti gdje sam ja, Ivan 14.3 i otac. On dakle povezuje Joninu ispovjedanje grijeha sa mjestom na kojem se nalazi Isus Krist i Bog. Prilično nejasno. Ili još nejasnije, povezuje riječi mornara ne svali na nas krv nevinu sa Pilatovim riječima nevin sam od krvi ove. Ukratko, jer onim dosta lako prevaljuje put od Jone do Krista. Da je tomu tako, pokazuje u nastavku, izdvajam samo naravno nekoliko dijelova, kada tumači stanje Jone u Ninivu, kaže doslovno ovo, naš se gospodin drugi put nakon uskrsnuća šalje u Ninivu. Prethodno je nekako pobjegao govoreći, oče, ako je moguće, neka me mine ova čaša. Nije htio kruh sinova dati psima. Stoga gospodin sada drage volje ide u Ninivu i nakon uskrsnuća propovjeda što mu je prije muke bilo naređeno propovjedati. I premda i ovdje jer on im sam kaže da sve ovo, da se naređuje, da sluša, da neće, da se ponovno sili, da hoće, da drugi put ispunja očevu volju, treba povezati s čovjekom i likom sluge, jer njemu takve riječi odgovaraju, ipak je teško, ako je uopće i moguće, pronaći validnu argumentaciju za ovako povezivanje Jone i Krista. Na koncu, tumačeći sami kraj Jonine knjige, jer on im sam priznaje da je veoma teško rastumačiti kako se tropološki veli sinu, ti se žalostiš zbog bršljana za koji se nisi trudio niti učinio da izraste, kada je sve postalo po njemu i bez njega nije postalo ništa. I poziva da ono što će reći, da mi shvatimo sa naklonošću treba slušati i naše pokušaje radije pomoći dobrohodnošću i molitvama, nego prezreti zlobnim uhom. Uvažavajući Jeronimovo upozorenje i nastojeći ostvariti njegovu molbu, opet nam nije sasvim jasna Jeronimova usporedba prema kojoj rasipni sin iz Isusove prispodobe predstavlja pogane, a njegov stariji brat Izraela. A još manje prihvatljiv zaključak. Krist je odredio da taj narod raste, sam je umro da on živi. Sišao je u podzemlje da isti uziđe na nebo. U Izraelu nije bilo takva djelovanja. Zato Izrael i zavidi mlađem bratu. Pošto je sa bludnicama i svodnicima potrošio im utak, dobiva prsten odjeću i stječe prethodno dostojanstvo. Sve ako i prihvatimo da je Izrael stariji brat, kako objasniti da Isus samo za mlađeg brata umro i da u Izraelu nije bilo takva djelovanja? Kako u konačnici, u svu dobronamjernost, objasniti sličnost Jonine srdžbe na smrt zbog bršljana, oko kojeg se nije trudio, i Isusovog posve suprotnog djelovanja? Pitanja se naravno mogu nizati, čini mi se, do unedogled. Zaključno se može reći da između Jone i Isusa doista postoji sličnost, koje je u konačnici naznačio i sam Isus u evanđeljima, Matej 12, Luka 11. No gotovo ništa više od toga. Jeronimovo povezivanje Jone i Krista je, kako smo vidjeli, u većini slučajeva jednostavno prenategnuto. Jer Krist, na primjer, ne bježi ni od Boga ni od njegove riječi. Krist se Bogu ne suprotstavlja, niti se na njega srdi. On ne silazi u utrobu zemlje zbog svojih, nego zbog tuđih grijeha. A osobito se ne ljuti i ne srdi zbog obraćenja drugih. Isus je, naprosto, riječima Alonza Šekela ili Sikre Dijaza, više anti-Jona nego Jonin antitip. I druga tema, Jeronimovo izjednačavanje propasti Ninivljana
Ninivljana ili Ninive s obraćanjem Ninive sa propašću Izraela. I Jeronim je svjestan da je jedna od glavnih tema knjige o proroku Joni ograničavanje i omeđivanje Božijeg univerzalnog milosrđa. Samo na Izrael, samo na izabrani Božiji narod. S pravom naglašava da se Jona svim silama bori protiv obraćanja Ninivljana, da zbog toga pokušava pobjeći čak i od Boga. No razloge za Jonin otpor Božijem univerzalnom milosrđu, jer on im vidi gotovo isključivo u propasti Izraela. Tako već na samom početku, tumačeći Jonin bijeg od Boga, jer on im konstantira da Jona ljubi svoju domovinu i da nadahnut Duhom Svetim zna da je pokora pogana propast Židova. Bez ikakvih dodatnih objašnjenja. Naprimjer, na osnovu čega se već na samom početku može zaključiti da Jona ljubi svoju domovinu. Još važnije, da ga je upravo Duh Sveti nadahnuo da je pokora pogana propast Židova. Jer on im nastavlja da se Jona bojao da se Ninivljani ne obrate prigodom njegove propovjedi i da zato Izrael ne bude posve ostavljen. Jer on im, dakle, automatski povezuje obraćanje Ninivljana s propašću Izraela, odnosno pokoru pogana i propast Židova. I takav automatizam pripisuje nikomu drugomu doli samom Duhu Svetom. To potvrđuje i u nastavku kada kaže da je Jona po tom istom duhu koji mu je povjerio navještanje poganima znao ovo. Kada povjeruju pogani, propašće Izraelova kuća. I zaključuje, strašio se da se ne dogodi u njegovo doba što će se jednom dogoditi. Osim toga što nigdje ne objašnjava na osnovu čega stavlja znak jednakosti između obraćanja Ninivljana i propasti Izraela, jer on im sasvim zanemaruje činjenicu da u samom tekstu, osobito ne na njegovom početku, nema ni traga takvim tumačenjima. Naime, baš nigdje se ne kaže da će eventualno obraćanje Ninivljana dovesti do propasti Izraela. Da ovo nije izoliran slučaj, potvrđuje jer on im ovo navođenje Jonine žalosti na početku četvrtog poglavlja. Jona smatra Jeronim očajava nad Izraelovim spasenjem, odnosno žalostan je što mora po spasenju drugih navijestiti propast svome narodu. On se žalosti, nastavlja Jeronim, ne kako neki misli što se spasava velik broj pogana, nego što propada Izrael. I k tomu Joninu žalost još Jeronim povezuje sa Isusovim oplakivanjem Jeruzalema. Zašto to radi, nećemo ulaziti previše sada, jer vrijeme nam ističe. Vrijedi ponoviti da knjiga o Joni prvenstveno govori o nemogućnosti ograničavanja Božijeg milosrđa, o ljudskoj uskogrudnosti i Božjoj planetarnoj širokogrudnosti, o Bogu iz čijeg se milosrđa nije isključen nitko, čak ni ugnjetivači ni Ninivljani, oni koji su Izraelovoj svijesti simbol imperializma i najokrutnije agresivnosti. Autor ove knjige, kao vrsni pripovjedač sa istančanim smislom za humor, ismijava stav zatvaranja sveopćeg spasenja kojeg Bog želi ostvariti preko Izraela. On svim svojim protagonistima pripisuje osjetljivost za Boga, makar i u nesavršenom, konfuznom obliku, dok je jedini koji se tomu protivi, i to na vrlo pobunjenički način, zapravo je Jona. Unatoč Joninom protivljenju, Bog ostvaruje svoj sveopći plan. Kao da Joni riječima iz Isusove prispodobe kaže: ne činim ti krivo, i pita ga: zar je tvoje oko zlo što sam ja dobar? Knjiga proroka Jone bi doista mogla biti poučna za svakog vjernika i za crkvu svih vremena, jer uvijek postoji napast, napose u našem religioznom miljeu, da se privatizira Boga, da se pokuša omeđiti njegovo univerzalno milosrđe, da se na druge škrkuće zubima, jer ih se doživljava kao konkurenciju i neprijatelje. Knjiga proroka Jona jest primjer toga, ali suprotan primjer. Hvala na pozornosti.